Olha, pode sab. Hej, Toro, kako to da ti imaš djevojku, a ja ne? Pončo, poduzeo sam odgovarajuće korake. Reci mi, a što da ja poduzmem? Drugom prilikom, Pončo, ne smijem ostaviti damu da čeka. Buenos dias, señorita, vidi, donio sam cvijeća. Señor Toro, lijepo od vas. Baš lijepo? Si. Čuj, upropastio si mi haljinu, gubini se doći u klipane nespretni i ne vraćaj se dok ti se taj mjehur ne smanji. Čuj, ona me više ne voli jer sam predebeo. Hej, Toro, pogledaj ovdje piše kako možeš smršaviti. Znači treba ispuniti i poslati kupon. Si. Tako možeš poduzeti prave korake. Ovdje stoji da kao prvo moraš podići ovaj uteg. Ovo je sigurno teško. Što se mora, nije teško. Utjela. Bolje da ja poravnam ovaj tepih. Mogao bi se spotaknuti i ozlijediti. A nakon svih vježbi njemu je potrebna sjesta. Otkad sam smršavio, osjećam se lagano kao perse. Meni se baš ne činiš mršavi. Mala, ajde da se malo provezemo. Okej, uskoči. Vidiš, debelo si kao žaba, a sad odbi i gubi se. Pončo, kako je ovo stvarčica? Ovo je trambolino. Po njemu se skače gore dolje. Hoćeš reći ovako? Si. Čuj, ovo je mucho zabavno. A najviše mi se sviđa što mogu skakati ležeć. Ali u knjigi piše da moraš skakati iz sve snage. Toro, pazi, ovako. Mjehuru debeli napuhani, opet si mi to uradio. Ej, Pončo, čini mi se da prespolo mršavim. Ne brini, Toro, skoči na ovo. Što ti je to? Ovo se zove tresi stroj. Tresnut ću te. Ovdje ćeš se tresti. Uključi ću ga. Dobro, program počinje. Sluše, ovo mi se sviđa. Sada ćeš se brže tresti. Ako želiš stvarno brzo omršaviti, stavit ću ubrzani program. Ovo je prebrzo. Sve za mršavljenje. Vraćam se odmah. Pončo, vrati se. Pončo srce, obožavam kad je umbre stasit i vip. Si, ti djevojko imaš ukusa. A pogledaj ovu ljenčinu. Nije ni čudo kako je debeo. Hajde, dušo, ne obraćaj pažnju. Pokvareni pogled, Pončo, oteo si mi djevojku. Što mogu, predebeo sam. Kramba. Čekaj malo, sjetio sam se. Ej, senjor Crtač, učinite mi uslugu. Što želiš? Želim smršaviti. Vi to možete učiniti lako. Jesi li siguran? Nije. Dobro, budi miran. Čekaj malo, nestao sam. Bez panike, evo. Što kažeš? Što kažeš? Uspjela je. Opa, braco, kad me Flora vidi ovako. Hej, Flora, ovo je tvoj bivši momak, Toro. Si, toliko je obršavio da se pretvorio u jedno veliko nešta. Ej, Toro, probudi se, samo si sanjao. Hvala komarcu, to sam tako snažan i pun. Znaš što, Pončo, lijepo je biti debel.
Po meni većina njegove debljine je u glavi.